Moje ime je Filip Jarnević. Po struci sam inženjer elektrotehnike, dolazim iz Karlovca i dio sam stranke Ključ Hrvatske. Također, dio sam nacionalnog vijeća stranke i tu sam od samih početaka. Već davne 2013. godine odlazim na studij u Zagreb gdje upoznajem tadašnje vodstvo stranke. Tu se nalazio Ivan Vilibor Sinčić, budući predsjednički kandidat. I već tada sam znao da će Živi zid činiti budućnost Hrvatske, odnosno da će ispisati zlatne korice hrvatske povijesti. Nakon mnogobrojnih deložacija koje sam prošao sa svim članovima, shvatio sam da će Živi zid postati moja nit vodilja i politički ideal. U konačnici sada je došlo do nekih promjena i smatram da jedino novi i mladi ljudi mogu biti promjena u hrvatskoj politici. Jer dokazano je da stare politike koje nas vode već 30 godina vode nas u propast. Stoga smatram da jedino na taj način možemo promijeniti Hrvatsku i zaštititi je od ralja NATO pakta i ostalih oligarha. Želio bih se zahvaliti obitelji, prijateljima i svim članovima stranke koji su bili meni, ali i drugima vjetar u leđa svih ovih godina. U konačnici sve sam ovo radio zbog vas jer sam vidio nadu u bolju budućnost. Također radio sam to zbog svih ljudi koji su nam prilazili na štandovima i koji su vidjeli upravo tu nadu u bolju budućnost. Kad nepravda postane zakon, otpor postaje dužnost.